Pozdrav svima, dobrodošli u novi video na videologu Ripolitiko, opet bez blesimetra, a ovoga puta na dvije teme, porez na dohodak i odvoz smeća. Kao što ste vjerojatno vi koji živite u Rijeci ovo gledate već čuli, porez na dohodak, odnosno viša i niža stopa poreza na dohodak u idućoj godini prijedlog je da budu smanjene, viša sa 32% na zakonski minimum od 25%, a niža sa postojećih 22% na 20%. Ta odluka gradonačelnice da ide s takvim prijedlogom pred gradsko vijeće naišla je na raznolike komentare, međutim mislim da prije nego što damo ikakav komentar toga moramo jednu činjenicu istaknuti. Riječ je o izbornom programu gradonačelnice. Znači, gradonačelnica Iva Rinčić izašla je na ove izbore i pobjedila sa programom u kojem stoji da će ona smanjiti i višu i nižu stopu poreza na dohodak. Dakle, neki dugoročni krajnji cilj je da i niža stopa na dohodak se spusti na zakonski minimum od 15%. To u ovom trenutku nije moguće radi stabilnosti proračuna, međutim išlo se onda na ovu varijantu gdje se viša stopa spušta na zakonski minimum od 25%, a niža se ide na 20%, što je u skladu sa sadašnjim mogućnostima da proračun ne bi bio ugrožen. Kritika koja se može čuti najčešće da se pogoduje bogatima na neki način, da oni sa najmanje primanja od ovoga neće imati nikakve koristi i slično. Da, istina je da oni sa najmanjim primanjima ne plaćaju praktički nikakav porez, pa oni direktno ni neće imati neki poseban benefit od ovog. Međutim, problem koji treba sagledati, zašto se uopće išlo razmišljati u ovom pravcu, je taj da se već nekoliko godina u gradski proračun slijevaju veliki iznosi novaca od poreza na dohodak i ti novci se već nekoliko godina praktički ne troše, odnosno postoji suficit proračuna i to dosta visok. Znači, ove godine taj suficit bi mogao biti čak i po nekim procjenama i do 10 milijuna eura. Znači, to su ogromni novci koji se akumuliraju, nigdje se ne troše, a postavlja se onda pitanje zašto se uopće taj iznos uzima od građana, ako se on praktički ne koristi u nikakve svrhe. Što se samih stopa tiče, zašto je viša stopa odmah spuštena na minimum, a ova niža na 20%? Pa višu stopu zapravo u gradu Rijeci ne plaća, po podacima koje imamo, najvjerojatnije ne plaća više od 700 ljudi, sve skupa. Dakle, riječ je o za sada relativno zanemarivom iznosu. Istina da će ti ljudi koji imaju relativno visoke plaće imati dobar benefit od ovog rasterećenja, međutim nije stvar da se njima eto nekako pogoduje sa nekakvim većim rasterećenjem, već da se snižavanjem stope na minimum sve one ljude koji su se upravo radi visoke porezne stope možda prijavljivali u nekakvim susjednim općinama ili na drugi način snalazili se da izbjegnu plaćanje većeg poreza, da im se pošalje poruka da to više ne moraju raditi. Sada i u Rijeci imaju mogućnost plaćati najnižu moguću stopu u Republici Hrvatskoj i cilj je nekakav dugoročni da se broj tih ljudi koji rade visoko plaćene poslove, znači visoko kvalificirana radna snaga, da što veći broj ljudi dođe živjeti u Rijeku, odnosno ako već i žive da se sada i formalno tu prijave, da bez straha da će im država, odnosno grad uzeti veći iznos nego što bi oni to htjeli. A koja je krajnja logika toga? Pa ajmo to ovako postaviti. Je li bolje da porez od 32%, koliko je bilo do sada, plaća 700 ljudi, ili da porez od 25% plaća, ajmo reći, 1200 ljudi? Pa logičnije je da je bolje da nižu stopu plaća veći broj ljudi nego obrnuto. I to je nekako cilj i općenito sa snižavanjem tih poreznih stopa. Niža stopa, da je to moguće, snizila bi se još, međutim trenutno nižu stopu plaća znači 90 i nešto posto poreznih obveznika i svaki praktički postotak koji se snizi, to vam je otprilike 4 milijuna, ajmo reći sad napamet nabadam, 4 nešto milijuna eura manje u proračunu. I normalno da u ovom trenutku ne možemo baš, grad ne može
si dozvoliti da tu stopu snižava toliko nisko, ne znajući što, odnosno kakav će to imati utjecaj na sam proračun. Eto, to je znači cijela logika te stvari. Dakle, novac koji je stvarno bio za vrijeme mandata prošle vlasti neupotrebljen, se želi vratiti građanima. Naravno, paralelno s time radit će se preustroj sustava, optimizacija radnih procesa, sve ono što je potrebno da gradska administracija bude što jeftinija, a opet što efikasnija za same građane. Tako da nije to samo smanjit će se porez, sve će se drugo pustiti kako je i idemo dalje. Ne, radit će se na tome i da se paralelno s ovime postepeno smanjuju i rashodi gradske uprave. Dakle, naravno da bi bilo nelogično smanjiti stope poreza ako se ne misle paralelno racionalizirati rashodi. Dovodi se ta tema u vezu sa poskupljenjem čistoće, iako da, jedan od razloga iz smanjenja poreznih stopa je i bio da se barem dijelu građana kompenzira ovo povećanje cijene odvoza otpada. Međutim, oni koji tvrde da se ovaj novac mogu upotrijebiti da se ne poskupljuje odvoz otpada, moram reći da ne znaju zapravo o čemu pričaju, zato što Zakonom o gospodarenju otpadom precizno govori da znači onečišćivač, tako se definira u zakonu, plaća cijenu. A onečišćivač je krajnji korisnik, onaj koji stvara smeće. Znači, to smo mi, građani, znači fizičke osobe i pravne osobe koje to smeće generiramo. Dakle, mi smo po zakonu, zahvaljujući, to su europski propisi u krajnjoj liniji, koje smo mi usvojili kao članica Europske unije i to vrijedi za svih. Znači, jednostavno mi moramo snositi tu cijenu, s tim da to ne smijemo brkati sa čišćenjem javnih površina, što je posebna kategorija koja se doista plaća iz proračuna i u planu je da se čišćenje samog grada, čišćenje javnih površina financira jače nego što je to bilo do sada, ali baš odvoz smeća, to moramo platiti mi. To je komunalna usluga koju plaćamo komunalnom društvu čistoća i nažalost, zbog načina kako se taj otpad prikuplja, činjenice da imamo Županijski centar za gospodarenje otpadom Marišćina, koji to jako, jako skupo naplaćuje i da plaća kako nisu sposobni sami obraditi sav predani miješani otpad, moraju plaćati drugima da to rade za njih i to je automatski trošak koji onda oni prebacuju na komunalna društva, a komunalna društva onda to moraju prebaciti na krajnje korisnike. To je jednostavno tako. Samo za usporedbu, grad Novi Vinodolski koji ima svoje komunalno društvo, znači nije čistoća, ako sam dobro izračunao cijenu, digli su odvoz smeća na 21 euro s PDV-om. Pa sad, usporedite to s ovom cijenom koja će biti u Rijeci, koja je to razlika. Dakle, nije da je to bila želja, međutim, to je posljedica podizanja plaća radnika u čistoći, viših troškova zbrinjavanja otpada, znači ovo što sam spominjao s Marišćinom, i jednostavno nije bilo drugog načina bez da čistoću praktički gurnemo u bankrot, jer već sada je, ako se ne varam, dug na oko 4 milijuna eura. Znači, to se moralo sada riješiti, inače bi čistoća jako teško radila svoj posao u idućoj godini, gotovo nikako, znači imali bi slučaj Napulja, recimo, najčešće se daje usporedba sa Napuljem, svi se sjećate onih slika koje ste mogli vidjeti u medijima, tako da, evo, to nije popularno, nije lijepo, nije nikom drago, pa ni meni, ja sam čovjek sa ispod prosječnom plaćom, ali moram reći da drugog načina nije bilo i zbilja, ako ništa drugo, ako i niste zadovoljni s ovime, morate ipak biti svjesni jedne stvari. Nova vlast izvršava, znači, svoja predizborna obećanja i poduzima konkretne korake, što je puno više nego što je radila ova prethodna vlast. Eto, pa ako sam vam s ovim izlaganjem išta pomogao da shvatite zapravo zašto se nešto događa i odvija, evo, bilo bi mi drago. Ako imate dodatna pitanja, uvijek ih možete postaviti. Toliko za danas. Hvala i čujemo se.